rogen dan ti, sreta rogen dan ti, sreta rogen dan Bojana, sreta rogen dan ti. Draga moja Bojana, hvala ti što si ušla u moj život i oplemenila ga. Za tvoj rođendan želim ti da ti se ostvare svi tvoji projekti, sve tvoje želje i naravno da u njima budem i ja. Do skorog druženja. Sretan rođendan Bojana, želim ti zahvaliti na tome što si se pojavila u mom životu, što si ušla u moj život, jer od kad si ti ušla sve se promijenilo, pokrenulo i danas živim nešto sasvim drugačije nego prije. Ti si moj veliki, veliki učitelj, motivator i uzor. Kad mi je najteže, onda se sjetim onih tvojih riječi. Ništa ti ne trebaš raditi ni zaslužiti, samim svojim postojanjem vrijediš. Hvala ti na tome. Hvala ti na ovoj školici. Tamo sam upoznala prekrasne ljude. Neki su mi još i danas velika potpora i zajedno idemo u željenom smjeru. I to je prekrasno. Želim ti sretan rođendan, želim ti da što prije dođeš u svoju najsretniju realnost i želim da dođeš u Hrvatsku, da se izgrlimo i da nam preneseš svoje nove uvide i da se prisjetimo onih lijepih trenutaka iz školice. Grlim te, Bojana, grlim. Draga Bojana, sunce moje, želim ti sretan rođendan, želim ti zdravlja, ljubavi, radosti i sve ono što ti misliš da tebi treba, želim ti da ti se ostvari. Sretna sam da si dio mog života, da putujemo zajedno svaka prema sebi i hvala ti mila na svim podrškama koje nam daješ i neka nas život odvede svaku tamo gdje je najljepše i najbolje za nas. Ljubim. Draga Bojana, sretan ti rođendan. Sretan ti rođendan iz dubine mog srca. Hvala ti puno na svemu što činiš. Hvala što si sve učinila za mene. Hvala ti za svaku riječ, za energiju koju si nam dala. Hvala ti. Hvala ti na svemu. Hvala jer si mi otvorila jedna nova vrata prema meni, pokazala put prema meni, a ja sam ga počela gledati i pratiti. Hvala ti na svim dijeljenjima, uvidima. Želim ti lepršavu, radosnu godinu. Želim ti godinu punu predivnih ljudi, predivnih uvida, puno lakoće, zabave. Jer stvarno od srca to zaslužuješ. Hvala ti na svakom slovu koji si napisala i svakoj predivnoj riječi koji si dotakla moje srce. I hvala jer i dalje pokazuješ svojim primjerom ono što mislim da svaka duša teži. Hvala ti još jednom. Želim ti predivan ovaj dan. Ljubim te i grlim te i jedva čekam da to odradim uživo. Draga Bojana, sretan rođendan. Kad sam razmišljala šta bi ti htjela poželjeti za rođendan, meni se nekako uvijek čini da ti imaš sve što ti treba i sreću i mir i apsolutnu ljubav. Jer je to sve ono što pružaš svima nama koji smo oko tebe i s tobom. Na svemu tome ti puno hvala. I želim ti da se jako, jako puno smiješ, da se smiješ svaki dan i da budeš to što jesi. Volim te puno, Smiljana.
Hej, naša Bojana. Evo, drago mi je da sudjelujem u ovoj čestici za tvoj rođendan. Jer kad se zoveš Bojana, onda su i životi drugih ljudi oko tebe obojani. Tako si i ti obojala moj život svojim postojanjem. Dotaknula si moju dušu i tako je počela moja ljubav prema sebi. Želim ti sretan rođendan, radost srca i mir u duši. Želim ti puno uspjeha u radu, a ponajviše ljubavi prema sebi. Volim te i ljubim. Draga Bojana, htjela bih samo reći kako sam jako, jako, jako zahvalna za sve što si mi dala sve ove godine i za ljude koje si mi dovela u moj život, i Šepka, i cure iz škole. I nisam baš od previše riječi ovih dana, evo i sad je bio potres prije sat vremena, ali sam stvarno, stvarno od srca iskreno zahvalna na svemu što imam i sve što ste mi donijele u život. I želim ti svu sreću za tvoj rođendan, sve što ti srce želi, i da se sve ovo smiri, i nadam se da se u idućoj godini grlimo i ljubimo uživo i družimo, a do tada gledam videa i dalje i grlim na daljinu. Za sam